Nedavno smo učestvovali na takmičenju Rehack the Future, startup takmičenju koje organizuje Naučno-tehnološki park u Novom Sadu i ove godine imalo je za temu solarnu energiju, rešenja u oblasti solarne energije. I sad trajalo je 2 dana i posle prvog dana vraćam se ja kući, zovem mamu, "Ćao mama, to i to smo radili i znaš, nikako ne možemo da nađemo rešenje, šta da smislimo za te solarne panele, svi u timu su softveraši, niko ništa ne zna o solarnoj energiji." I tu se ja žalim i ono onako zbunjeno, šta će vam, vi pravite softver, ne? A mama je pogrešila. Startup nije softver. Startup nije vezan ni za jedan domen. Za startup je najbitnije da rešava neki problem i da kreira vrednost. Da bi ih ljudi lakše poredili međusobno, svrstavaju ih u neke kategorije. A mi ćemo danas pričati o 5 najpoznatijih kategorija. Prva oblast koju danas pominjemo jeste Agtech. Agtech je spoj poljoprivrede i tehnologije. Startupi koji se nalaze u ovoj kategoriji uglavnom pokušavaju da predvide prinose, da nekako doprinesu dodatnim senzorima koji se nalaze na njivama ili da naprave pametne robote koji će ubrzati ili optimizovati neke procese u poljoprivredi. Da bih vam pokazala da startup nije striktno vezan za softver, daću vam primer startupa Smallhold. Smallhold je startup koji se bavi održivim uzgajanjem gljiva. Smallhold je uvideo da restorani u Americi vole da koriste neke specifične gljive u svojim jelima i te gljive nabavljaju iz Azije. Da bi ih nabavili, te gljive moraju da proputuju ceo put i one putuju u plastičnim pakovanjima, što degradira njihov kvalitet i samim tim daje manju vrednost tim jelima u kojima se nalazi. Smallhold je napravio pametne farme koje imaju kontrolisanu temperaturu i koje mogu da uzgajaju više od 15 različitih vrsta gljiva, a one se uzgajaju lokalno u Americi, baš pored tih restorana. Pored toga, oni su napravili i te neke manje farme koje su u suštini portabilne i koje mogu da koriste i sami restorani kako bi već na licu mesta uzgajali te gljive. Poljoprivreda je jako važna za čoveka i zbog trenutne situacije sa klimatskim promenama i daljem porastu broja populacije ljudi, i dalje postoji veliki potencijal za razvoj novih startupa baš u ovoj kategoriji. Druga kategorija o kojoj ću vam pričati je Medtech. Medtech je spoj medicine i tehnologije. Primer za Medtech startup je startup koji se bavi bržom dijagnozom kancera kože. Startup se zove SkinVision i to je zapravo aplikacija koju možete da instalirate na telefon i koristite je tako što slikate svoju kožu, a aplikacija vam daje informacije da li postoje neki uvidi da vi možda imate kancer kože. Naravno, oni ne postavljaju potpune dijagnoze, ali vas savjetuju da li da se obratite lekaru ili je sve u redu. Da biste razvijeli Medtech startup, u suštini treba da prođete malo duži proces. Zašto? Zato što svoj proizvod morate da testirate na ljudima, samim tim i validacija kompleksnija. Zato ovi startupi malo sporije rastu u početku, ali ako uspeju da razviju svoj inovativni proizvod, kreiraju mnogo veliku vrednost. Treća kategorija o kojoj ćemo pričati je Fintech. Fintech je spoj financija i tehnologije. Zahvaljujući internetu, svima je već postalo normalno da mogu da kupuju online, a fintech startupi omogućavaju još neke dodatne stvari, na primjer online bankarstvo, plaćanjem putem kriptovaluta ili ulaganje na berzu. Jedan primjer fintech startupa je Titan. Titan je želeo da omogući svima investiranje. Šta to znači? Titan je aplikacija koju možete skinuti na svoj telefon i da krenete u ulaganje sa sumom koju god želite. Znači ne postoji inicijalna suma koju vi morate da uložite da biste mogli da koristite dalje aplikaciju. Također, oni imaju neke pametne algoritme koji vam pomažu da donesete što bolje odluke prilikom investiranja. S obzirom da su kriptovalute i blockchain tehnologija veoma popularni sada, veliki broj startupa se nalazi baš u ovoj kategoriji. Četvrta kategorija o kojoj ću vam pričati jeste Sportstech. Sportstech je spoj sporta i tehnologije. Primer za Sportstech je Dream Sports. To je indijski startup. Osnovala su ga dva momka koja su jako voljela da igraju fantasy futbol. I željeli su da razvijaju neki startup, jako im se svidela ova igrica i željeli su da bude u tako nekom stilu. Uvidjeli su da je u Indiji 2021. godine više od 660 miliona pratilo indijsku kriket ligu. I svaki od tih gledalaca imao je telefon. Tako su njih dvojica odlučili da naprave fantasy kriket. I fantasy kriket postao je jedan od prvih indijskih unicorn. Osnivači Dream Sportsa su svoj startup poredili sa jedanjem kokica dok gledate film. Rekli su, ako ne jedeš kokice, ne možeš toliko da se uživiš u film. Isto tako i njihova aplikacija za fantasy kriket. Ako ne igraš fantasy kriket, onda nije toliki doživljaj kada gledaš utakmicu. Pored igrica, Sportstech startupi se bave i, na primjer, fitness aplikacijama, nekim optimalnim treninzima, nekom boljim donošenjem odluka na utakmici ili nešto slično. Peta kategorija na mojoj listi jeste Edtech. Edtech je spoj obrazovanja i tehnologije. Primer za Edtech startup je startup Speak. To je novi startup i on se bavi pomaganjem pri učenju novog jezika. Speak je počeo da se razvija kada je na tržište izašao ChatGPT i oni su shvatili da mogu ChatGPT da iskoriste u svojoj aplikaciji. Videli su da ljudi najbolje uče jezik kada ga pričaju sa nekim. Iskoristili su ChatGPT-a da naprave interaktivnog bota sa kojim vi možete da komunicirate i na taj način zapravo učite novi jezik. Internet je omogućio lakši pristup obrazovanju, odnosno ja, iako se nalazim u Novom Sadu, mogu da gledam predavanja sa Stanforda. Zato, ako vi imate ideju kako nekome da olakšate obrazovanje, možda je to baš vaša startup ideja. Nadam se da su vam se svidjeli moji današnji primjeri i da ste uvidjeli da startup može da bude iz bilo koje oblasti i da ne mora da ima veze sa softverom. A ako vas zanima šta je tačno startup i kako se on razlikuje od obične kompanije, onda pogledajte ovaj naš video. To bi bilo sve od mene za danas. Vidimo se sljedeći put. Ćao!